U povodu 60. obljetnice rukometnog kluba Sloboda danas je u Tuzli počeo dvodnevni međunarodni turnir na kojem će nastupiti momčadi iz Srbije, Mađarske, Sjeverne Makedonije i naravno naše zemlje. Sve utakmice se igraju u Tuzlanskom mejdanu, a turnir ima i humanitarni karakter. Ljubitelji rukometa naredna dva dana u Tuzli će uživati u kvalitetnim utakmicama što će domaćinima rukometnom klubu Sloboda, koji proslavlja značajan jubilej 60 godina postojanja i rada, u godini kada i Radničko sportsko društvo Sloboda proslavlja 100. rođendan, poslužiti kao generalna provjera u takmičenjima sa jačim klubovima. Izuzetno nam je važno da proslavimo tu godišnicu samim tim i da na neki način da proslavimo ulazak rukometnog kluba Sloboda iz Federalne lige u Premier ligu. A šta nam znači? Znači nam puno, znači ovom gradu puno, ono što nam je drago, da smo uspjeli da dovedemo eminentne ekipe iz regije. Prvog dana turnira snage su odmjerili Metaloplastika iz Srbije i Orošaze iz Mađarske, dok su u drugoj utakmici snage odmjerili domaćini i rukometaši Ohrida iz Makedonije. Drago mi je da smo tu i da se probamo predstaviti u što boljem svjetlu i nadam se da ćemo i mi biti domaćini Slobodi u Orošazi pa na onoj zimskoj pauzi. Metaloplastika igrala ovdje mislim 88. i 89. godine. Posle 30 godina ponovo smo tu i stvarno mi je drago što smo ponovo u jednom sportskom gradu. Druženje pre svega ekipa iz Mađarske, ekipa iz Makedonije, ekipa iz Srbije i domaćin. U toku sutrašnjeg dana će se igrati utakmica za treće mjesto i finale, nakon čega će uslijediti i dodjela nagrada. Turnir ima i humanitarni karakter. Sav prihod od prodatih ulaznica bit će usmjeren za dvoje malodobne djece iz Novog Travnika koji su ostali bez roditelja.